najjači vaš komentator za ovaj program. Program koji ćete upravo vidjeti traje oko 17 minuta i sačinjen je od 14 atraktivnih elemenata. Sama činjenica da neke od elemenata izvode iz svega nekoliko ovakve grupa u čitavom svijetu dovoljno govori o njihovoj zahtjevnosti. Vidjeli smo upravo potrebni prelet krila Oluje u ROM 4 formacije. Grupa će tijekom priprema za prvi manevar promijeniti formaciju ROM 4 u strijelu. Akrobatska grupa Krila Oluje službeno je predstavljena javnosti 5. kolovoza 2005. godine. Do sada je zabilježila 214 službena javna nastupa, od čega 58 izvan Republike Hrvatske u 15 europskih država. Ispod nas grupa se pripremila za prvi manevar, danas petlja u formaciji strijela. Nakon gornje točke grupa će se krenuti u lijevo kako bi se pripremila za sljedeći manevar. Nakon petlje krilo Oluje mijenjaju formaciju strijele u ROM 4 formaciju, te kroz desni lezi prikupljaju potrebnu brzinu za sljedeći manevar, lijevi bačvasti valjak. Inače, na poziciji 1, odnosno vođe grupe, je satnik Darko Belančić, član je grupe od 2015. godine sa oko 2200 sati naleta. Današnji nastup je 102. nastup u sastavu Krila Oluje, od čega 71. ulazi voditelj akrobat. Tijekom ovog nastupa piloti Krila Oluje lete na svega nekoliko metara jedan od drugog, po brzinama od 550 km na sat, visine je oko 100 do 1000 metara, a maksimalno opterećenje kreće se od -2,5G do 6,5G. Krešimir Oštrić, član je grupe od 2021. godine s ukupno 1150 sati naleta. Tema je današnji nastup 8. u sastavu grupe. Cilj djelovanja Akro grupe je privlačenje novih kadrova u redove Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i promocije zrakoplovne kulture kroz prezentaciju vrhunskih vještina, disciplina, timskog rada i profesionalnosti pripadnika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Grupu u desnom zaokretu, kako se priprema za još jedan atraktivan manevar, negativan rok u oštrom zaokretu. Vođa grupe i repni pratitelji izvode okret na leđa, dok pratitelji ostaju na standardnim pozicijama.
dakle ste upravo vidjeli, vidimo odjave odvajanje broja 2 koji će kroz takozvani Derry Turn najprije uvesti u lijevi oštri zaokret sa maksimalnim opterećenjem od 6.5G, a zatim prijeći u suprotan zaokret na isti vrlo atraktivni način. Desne strane vidimo formaciju od 3 aviona pripremi za pačasti valjak u koloni. Udaljenost između repa aviona i propelera pratitelja prilikom izvođenja ovog manevra je oko 3 metra. Točno ispred vas, broj 2, prilazi s punom snagom, ubrzavajući na 550 km na sat kako bi izveo sljedeći manevar, vertikalni valjak. U gornjoj točki pilot izvodi Immelmann te se priprema za uvođenje u COVID sa 4 okreta. Nakon uvađenja iz COVID-a pilot ubrzava i uvodi oštri za jedinstveni manevar po kojemu su krila luje poznata na svijetu za kolosta. S vaše lijeve strane zvono u formaciji od 3 aviona. Zahtjevnost manevra ogleda se u potrebi za izuzetnom koordinacijom i preciznošću kako bi se 3 aviona u isti trenutak usporila, potpuno se zaustavilo zrak na trenutak i potom krenula unatrag. Ovaj element se razlikuje od standardnog valjka tako što ga pilot izvodi na minimalnim brzinama i izvučenim stajnim trapom i zaključcima. Koji će tijekom peleta iznad vas ispuštati dim. Da bi bilo zanimljivo.